Pozdrav! U današnjem videu ćemo govoriti o Etheru, odnosno Ethereumu. E, to su dva pojma koja su usko vezana. Ether je kriptovaluta koja je na blockchainu koji se zove Ethereum. Danas, ovih dana slavimo 10 godina od postojanja Ethera i Eteriuma i evo odličan je trenutak da pogledamo o čemu se točno radi. Znači ja sam sad tu na stranici CoinGecko gdje možete naći neke osnovne podatke o Etheru. Evo tu vidite da je market cap 440 milijuna, milijardi dolara, da je fully diluted value isto tako 440 milijardi. Jedna osnovna razlika, znači Ether je druga kriptovaluta po market capu i po značaju u cijelom kriptu, odmah nakon Bitcoina, možda čak i uz Bitcoin. E, vidimo da, je, da nema max supply, to znači da za razliku od Bitcoina koji ima 21% milijun bitcoina koji će ikad biti izmajnano ili izrudareno. Kod Ethera je situacija da se stalno rade novi i nema nije, nije ograničeno. Znači, ići će u nedogled će se stvarati novi. Međutim, kao kontrateža tome, postoji mehanizam gdje se sve transakcijske naknade, odnosno 80% transakcijskih naknada koji se skupe od transakcija se spaljuju, odnosno brnaju, tako da se to izjednačuje i zapravo je inflacija ispod 1% godišnje. Znači, potpuno su drugačiji mehanizmi. Kod Etera je važno da on radi na konsenzusu proof of stake, što je za razliku od proof of work, to možda sad zvuči komplicirano, međutim, banalno rečeno, Bitcoin se radi tako da rudari rudare sa svojim mašinama, troše struju i dosta energije, a a kod Etera to više nije slučaj jer je 2022. godine oni su prešli na taj drugi konsenzus koji se zove proof of stake gdje se na jedan potpuno energetski efikasan način stekanjem svojih etera rješava isti problem i zapravo se rudari, rudari eter, ali se ne troši struja taj događaj taj takozvani the merge koji se dogodio dva godine kad je ether u hodu u, u radu prešao znači oni su mu zamijenili cijeli cijeli način kako radi cijelu cijelu njegovu osnovnu osnovni motor kako on radi i to u hodu u, kod kriptovalute koja ima više milijardi dolara to je stvarno događaj bez presedana. U jednom trenutku je smanjena potrošnja energije, znači za proizvodnju etera na svjetskoj razini sa ne, za nekakvih 99,9% eter je do tada trošio struje reda veličine država kao što su Finska ili Čile i tim mergeom, tim događajem softverskim je prešlo na proof of stake gdje se zapravo ne troši jedan, naj, jedan vrlo mali dio toga. I eter je postao time i nekako prihvatljiv institucijama jer je postao i zelen samim tim činom što više ne troši se toliko energije na njegovu proizvodnju. Eter je nastao sada evo ovih dana obilježavamo 10 godina znači oni su imali taj svoj ICO ili inicijalnu ponudu gdje je gdje ste mogli kupiti Eter za Bitcoin prije 10 godina znači 2015. cijena mu je tada bila 0.31 dolar po komadu i mogli ste ga kupiti za 0.31 dolar znači za 31 cent Danas vidimo, evo, je već na 3600 dolara i raste u zadnjih, tako par tjedana prilično raste. A all time high, znači najviša cijena koja je ikad bila, njegova je nekakvih 4800 dolara u jesen 21. godine. Znači u prošlom bull runu je došla do 4800 dolara i evo nije se vratila, to je bilo tu negdje. Nije još dosegla ponovo tu razinu, ali nekako se očekuje sad u najnovijem valu i na ovom uzletu da ne bi bilo čudno i da se to dogodi. Eter je izmislio, odnosno, njega je napravio jedan čovjek koji se zove Vitalik Buterin. On je Rus sa kanadskom putovnicom koji živi od svoje šest godine u Kanadi, imao je samo 19 godina kad je shvatio da nije zadovoljan sa onim kako Bitcoin funkcionira. Bitcoin je dobar je za neke stvari, za kao evo, pokazalo se kao store of value, znači kao pohrana neke vrijednosti, ali nije dobar za komputacije, za, za neke kompliciranije stvari i on je bio nezadovoljan s time i napravio je znači, od nule cijeli taj Ethereum blockchain koji omogućava osnovna mu je funkcija da omogućava pametne ugovore. I s tim je pokrenuo cijelu jednu eru, tu od, od, tada nastaju i tokeni, tada nastaje, znači Ethereum je omogućio i nastajak tokena, NFT-ova, DeFi-a, decentraliziranih financija, tokenizacija, real world aseta, sve, sve, sve to zapravo nastaje, s time što ste dobili mogućnost da na blockchainu imate aplikacije. Znači, postojala je mogućnost da, imate, da možete raditi smart kontrakte i da možete raditi neke aplikacije koje izvršavaju neke zadatke neovisno, autonomno, ovisno o nekim vanjskim faktorima, odnosno nekim inputima. Ako se dogodi neki trigger, onda se nešto drugo dogodi, onda se nešto pošalje i tako dalje. I sad imamo cijeli jedan neko sustav gdje vidimo da mnoge institucije, Banke, fondovi svi polako uzimaju Ether i svi polako e, dolaze na blockchain, a najviše dolaze na, na Ethereum blockchain. Zato što je od kad je predstavljen do danas je imao nula downtime, znači cijelo vrijeme radi, čak i u vrijeme tog mrđa e, kad su prelazili s jednog konsenzusa na drugi, nije se dogodio nikakav prekid u radu. Zamislite si da vozite auto 100 na sat i da mu u vožnji morate promijeniti motor. To bi bio neki ekvivalent onome kako su oni napravili taj merge i to je izašlo mislim ispalo je savršeno doduše to se dugo i ovoga pripremalo ali je stvarno jedan među najkompliciranijim softverskim zahvatima uopće u povijesti ispalo je odlično i dalje radi na tom novom konsenzusu mislim da je preko 60% svih svih aseta koji su, sve imovine koja je tokenizirana od strane institucija ili bilo koga su pohranjeni upravo na Ethereum blockchainu, jer je to najstabilniji, najrobusniji i najotporniji na cenzuru blockchain koji danas imamo i naravno da će institucije i svi oni koji žele da im novac ide na sigurno mjesto koje je stabilno i koje je neće moći niko ukinut, da će onda izabrati Ethereum. Tako se i događa sa, sa svim institucijama danas i vidimo da je on de facto postaje centralno mjesto i postaje kičma novog financijskog sustava koji prelazi na blockchain. Ethereum, zapravo i Ether imaju i nekakve svoje nedostatke, jedan od njih je da imaju velike transakcijske naknade, naročito u doba kad je velika gužva, kad puno ljudi nešto radi, na primjer kad se nešto, u prošlim periodima smo vidjeli kad se nešto minta ili kad su nekakve velike, velike aktivnosti na mreži, onda ćete doći u situaciju, ja se si sjećam, ja sam plaćao preko 100 dolara samo da mi jedna transakcija prođe, znači naknadu za transakciju sam plaćao preko 100 dolara, ili 150 možda i više. To se događalo u nekakvim pikovima i u nekakvim ono velikim vršnim opterećenjima. To se događa i danas i danas je dosta skupo raditi na, na, na samom Etheru i na odnosno sa samim Etherom na njegovoj na mainnetu, na glavnoj mreži. Zbog toga su nastali čenovi odnosno, zbog toga su nastali takozvani L2 rješenja, to su e, blokčeni koji svoju sigurnost crpe iz Etera, ali rade paralelno s njim i omogućuju puno veću skalabilnost, puno veću propusnost, puno su jeftinije transakcije. Međutim, svi oni imaju negdje, negdje neki nedostatak. Najčešće je to decentralizacija. Znači, nijedan od njih nije decentraliziran kao što je sam Mainnet, kao što je taj Ethereum. Ali. Eto, pokazalo se da korisnicima nekad to nije ni najvažnija stvar, nego hoće da radi brzo i jeftino i zato imamo danas već preko 70 raznih L2 rješenja, to su ta Layer 2, odnosno to su ti novi blokčeni koji rade tako da su kompatibilni sa Ethereumom i i dalje koriste Ethereum za nekakvu konačnu sigurnost, ali ne za svaku transakciju, nego ih oni spajaju u više, pa onda to sve zajedno heširaju i stavljaju u glavnu mrežu. Kažem, imaju svoje nedostatke, sigurno ste čuli za neke, evo na ovoj tu stranici L2Bit.com možete vidjeti e, koliko, po kojim povrstama, po u kojoj su fazi i koliko zapravo su veliki neki od njih, najveći su, evo vidite, Arbitrum, Base, Optimism, Unichain, Zike, Sync sad ima ih jako, jako puno većina njih ima jako malu trakciju, ništa se tamo ne događa, ali evo recimo od Arbitrum i Base sigurno imaju, dosta se toga događa, znači vi možete sa istim novčanicima raditi, samo morate, evo kao što smo gledali, svojedobno i u svakom videu često vam govorim da morate u Metamasku promijeniti mrežu, e pa radi se opravo, upravo, o tome da onda mijenjate pa idete sa glavne mreže na recimo Arbitrum One, onda morate tamo imati neke njihove tokene ili na base ili na optimizmu. To nije idealno rješenje, radi se na tome da Ether, da, znači da njegov mainnet bude još prihvatljivije, da budu cijene još niže, ali do toga još nismo došli. Možda nikad ni ne bude on upotrebljavan, to je sad otvorena dilema, odnosno otvorena polemika u javnom prostoru, da li bi opće trebalo raditi svakodnevne transakcije na samoj glavnoj mreži ili to prepustiti ovim e, sidechainovima, ali ok, to ćemo vidjeti kako će se stvari razvijati kroz vrijeme. Do ostalih stranica gdje možete pratiti nešto što se događa sa Etherom je recimo dobra ova Ultrasound, Ultrasound Money, gdje možete pratiti koliki je točno supply, koliki je trenutni supply etera, koliko ih ima, kolika je ta promjena, koliko ih se spaljuje, znači rekli smo da svaka transakcija, 80% tih naknada za transakcije se spaljuju, tako da se izravnava to što, što, što je neprestano ih se dolaze novi eteri u opticaj, to se tu negdje otprilike poništava, tako da godišnje je samo 0,68% je taj neki porast, odnosno inflacija. Tu možete vidjeti koliki je gas, znači koliko se je cijena naknada transakcijskih, možete gledati mnoge parametre, koliko se u kojoj kategoriji brna, ko su najveći potrošači tog etera, ko najviše, evo, burn leaderboard, znači tu najviše ide na et transfere, pa onda se, pa onda teter ima značajnu ulogu tu i tako dalje, sad ih ima tu koliko hoćeš. E, osim što evo, ovdje imamo recimo evo, ovdje možemo pogledati na ovoj web stranici kolike su strateške rezerve od velikih firmi u Etheru. Znači sad velike firme osim što imaju strateške rezerve u Bitcoinu, imaju ih isto tako i u Etheru zato što se pokazalo da Ether stvarno sa svojim robustnošću, sa svojom decentraliziranošću i sa sve prisutnošću u tom prostoru Stavit ćemo na ovdje bude malo manje boli za oči da se isprofilira kao centralno mjesto u novim financijama i sada evo vidite tu imate ogromne potražnju za eterom od strane financijskih institucija koje onda kupuju taj eter i stavljaju ga u strateške rezerve i sad tu možete na ovoj stranici pratiti to Ethereum inače okuplja najveću zajednicu developera preko 6000 ljudi konstantno radi na razvoju toga cijelim eh, tim odnosno Ethereumom upravlja Vitalik Buterin ne toliko sa nekakvim opera, u operativnom smislu više kao neki idejni vođa, a u operativnom smislu upravlja Ethereum fondacija koja ima i svoj neki board i onda oni imaju neke kolove, međusobno developeri i tu se donose odluke. stalno se cijela priča unapređuje, kao i svaki software imate nekakve prijedloge za unapređenje koji onda se glasaju na demokratski način i na taj način se cijeli, cijeli prostor se razvija. Pokazat ću vam još par stranica gdje možete dobiti dobre podatke. Kad pričamo o gasu i transakcijskim naknadama, onda je najbolje da odete na Etherscan. Imam poseban video o Etherscanu, ali evo, inače, Etherscan je blockchain explorer. Tu se vide sve transakcije i sve što se događa na Ethereum blockchainu i imate ovdje pod mor i pod gas tracker imate rubriku koja vam pokazuje koliki je gas pa onda možete vidjeti na ovoj tu mapi kad vam se više isplati ako je gas visok da pričekate možda neki dio dana ili tu su vam ovoga, neki dio dana ili dio tjedna dan u tjednu kad je gas manji pa da probate tu transakciju provesti tada. Trenutno je situacija ovakva da za swap, znači za swapanje tokena ćete platiti evo recimo pola dolara, za prodaju NFT-a 0.84, za briđanje 0.16 i za borovanje na DeFi-u 0.42. Nije tako strašno, ali čim se malo poveća aktivnost to znatno naraste. Tit. Onda imate ovdje zgodnu stranicu gdje su sve Ethereum dashboards na jednom mjestu, to su sve nekakve ove ploče gdje možete pratiti pojedine parametre i sve se mjeri i sve je dostupno i sve je vidljivo, tako da možete ovoga, na ovoj stranici imati, ja ne znam da li ima neki aspekt etera koji bi mogo, koji nije pokriven. Isto tako ovdje vam je Grow the Pie jedna zgodna stranica gdje možete pratiti neke stvari o ekosistemu, o ekosistemu u eteru, evo kolika je propusnost mreže, koliki je uptime, koliki je, evo vidite, nije uopće bilo downtime kolike su fijevi, koliko zarađuje Ether, koliko je supply stablecoina na njemu, evo, koliko, rast, koliko je rast tih layer 2, znači ovih layera o kojem sam pričao i tako dalje, ima znači cijelo čudo toga, onda imate nekakvi aktivnih, broj aktivnih adresa, pa broj transakcija kroz vrijeme i tako dalje, od novčanika koji se koriste za upotrebu etera, ja koristim Metamask, odnosno često vam u videima spominjem Metamask, jer je on naj, najzastupljeniji i najviše ćete naći Njega i podržan je od strane najveć, najvećeg broja aplikacija, ali valja spomenuti i Rabi Wallet koji je unaprijeđena verzija, ja bih rekao i mislim da je još sigurniji i bolji, pa ću vam poseban jedan video napraviti baš o Rabi Walletu, stvarno je super i community ga voli, isto tako je popularan i taj Trust Wallet, postoje i u inačici naravno aplikacija za mobitele. Važno je još reći i da je Ethereum blockchain jedan od, odnosno prvi i najveći po količini zaključane imovine. Preko 760 milijardi dolara vrijedne imovine je zaključano na ovaj ili onaj način kroz različite aplikacije na tom blockchainu i preko 80% prometa svih stablecoina, najčešće USDT i USDC, su upravo na Ethereum blockchainu, tu je i najveća potražnja, tu se događa naj, tu su i najveće DeFi aplikacije, RWA aplikacije i NFT-ovi tokeni. Upravo zbog toga svega je stvarno Ether ogroman u odnosu na ostatak kripta i evo njegov značaj je nemjerljiv. Na Etheru, naravno, na Ethereumu zapravo, naravno, pošto postoje smart kontrakti, pa samim time omogućeno je omogućeno i da se rade i tokeni. Znači svaki token je poseban smart kontrakt, tako da imate, ja ne znam, možda preko milijun već tokena koji su na Ethereumu napravljeni, svako može napraviti svoj i neki od njih su i značajni i veliki i na, po market capu i po ostalim parametrima, tako da je to zapravo cijeli jedan ogroman ekosustav koji se naziva EVM, odnosno Ethereum Virtual Machine i svi, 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 koji su kompatibilni s njim rade na tom EVM-u, svi ovi novčanici podržavaju sve te tokene koji su izašli na EVM-u i sve e, smart kontrakte i sve e, NFT-ove i sve, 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 to zapravo dio jednog velikog ekosustava koji je nastao na tom Ethereum. Kod Ethera je zanimljivo to da postoji mehanizam stejkanja i da vi zapravo stejkanjem, odnosno zalaganjem svog Ethera u pojedine aplikacije možete zaraditi neki yield, što onda postaje neki yield, odnosno neku kamatu, neku zaradu, što onda postaje i osnova za decentralizirane financije i onda oko toga je nastao cijeli sektor decentraliziranih financija. U jednom posebnom videu sam vam pokazao kako rade decentralizirane financije u praksi na nekom konkretnom primjeru, a 28% cijelog etera koje je vani je zaključano u, je stekano zapravo, ne bi li zarađivalo taj yield. Znači još je i važno reći da obzirom da je toliko robustan, toliko ima veliku likvidnost i pruža nevjerojatne mogućnosti za stvaranje novih aplikacija i taj DeFi, naravno decentralizirane financije, to je privuklo i najveće igrače danas iz tradicionalnih financija kao što su BlackRock, i najveće banke, JP Morgan, i svi već oni ili imaju dio rezervi u Eteru, ili rade nešto sa Eterom, ili rade, ili, ili imaju planu. Znači, to je već nije više niti neki uh, skriveni podatak, to i javno govore, imaju svoje fondove, imaju svoje, svako od njih, svako od velikih vodećih svjetskih igrača, najčešće su to američki fondovi i banke imaju neku svoju strategiju i rade nešto sa Ethereumom zato što je eto zbog tih svih njegovih svojstava postao je centralno mjesto svih, svih financija na blockchainu. Kad pogledamo u kojem smjeru stvari idu i kako se razvija današnji sustav financijski, naročito u svjetlu novih regulacija američkih koje su potpuno regulirale rad sa stablecoinima na blockchainu ja vjerujem da je za Ether i Ethereum kao blockchain ogromna i svjetla budućnost i ja sam siguran da ćemo još puno, puno toga čuti s njihove strane i da ćemo svjedočiti nekim novim iskoracima u dogledno vrijeme. Evo, ovo bi vam bilo ukratko o Etheru povodom deset godišnjice koja je sada 10.7. I ovoga, ako sam nešto propustio, pitajte u komentarima ako vas nešto zanima, pretplatite se na kanal to je za vas besplatno lajkajte i šerajte i vidimo se u nekom novom videu pozdrav